Dobrodošli u financijske novosti. Povodom nove godine, Raiffeisen banka je donirala novčana sredstva u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka osnovnoj školi Humci u Čeliću. Ovim je nastavljena praksa banke da sredstva namijenjena nabavci i slanju štampanih čestitki povodom vjerskih i novogodišnjih praznika usmjerava u humanitarne svrhe. Posebno nam je zadovoljstvo što smo danas u prilici uručiti donaciju osnovnoj školi Humci, te se iskreno nadamo da će ova donirana sredstva olakšati rad ove škole, te obradovati sve mališane koji idu u nju. Raiffeisen banka već tradicionalno usmjerava novčana sredstva u donacije, udruženjima, usmjerenim ka najosjetljivijim segmentima društva, pri čemu je naša osnovno opredjeljenje podrška djeci, osobama pod starateljstvom te osobama sa posebnim potrebama. Mislim da su osmjesi na licima naše djece danas dovoljno pokazali koliko je to značajan gest koji je uputila Raiffeisen banka prema našoj školi. Pomaganje i ulaganje u obrazovanje, odnosno osnovno obrazovanje, sigurno je puni pogodak. Biti angažovani građanin u zajednici u kojoj djeluje i aktivni sudionik u suočavanju sa društvenim pitanjima i izazovima jedan je od stubova strategije održivosti Raiffeisen banke. Stoga banka kontinuirano podržava veliki broj udruženja čiji je rad od značaja za zajednicu i usmjeren na najmlađe segmente društva.